Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na optužbe oko sufinanciranja učeničkog prijevoza odgovorili su u Brodsko-posavskoj županiji. Ističu kako je odluka vlade koja ovu mjeru financira vrlo jasna. Pravo na sufinanciranje imaju oni koji žive dalje od 5 km od škole. Osim toga, Županijski upravni odjel za Ministarstvo obrazovanja obavlja i provjere svih podataka vezanih uz sufinanciranje i to na mjesečnoj razini. Riječ je o gotovo 4.500 korisnika od ukupno 7.200 učenika. Potkrepljuju to i nalogom Ministarstva za izvršavanje kontrole, ali i dokumentacijom u školama koje su obavijestili o ovom problemu. Također dodaju da su i osobno s roditeljima, ukoliko je bilo potrebe ili kod spornih situacija, utvrđivali udaljenost. Pokušaj da se optuži nekoga da je to zla namjera i ostalo, dakle, uopće ne stoji, nema nikakve zle namjere. Dapače, meni je žao što svi učenici nemaju pravo prijevoza, ali to je odluka vlade koju mi kroz instituciju ministarstva i upravnog odjela za obrazovanje, koji je odgovorna, na kraju ja sam koji potpisujem sve podatke, morali smo provesti ta provjeravanja, izvršili smo provjeravanja i ustanovili smo da negdje između 350 i 400 učenika stanuje na udaljenostima manjim od 5 km, znači čime smo osporili pravo korištenja dalje sredstava kako je. Volonteri rade gotovo 365 dana u godini i za svoj doprinos ne traže ništa, pa ipak priznanja ih ne mogu zaobići. Tako je Slavonsko-brodski volonterski centar s ožujkom ušao u međunarodnu mrežu volonterskih centara. Trenutno su u fazi razmatranja, no kroz mjesec dana trebali bi postati punopravna članica i to kao peta u Hrvatskoj. Volonterski centar s time dobija u principu, ja mislim, jako puno, znači imat ćemo pristup svim informacijama. Evo, danas je stigao logo Hrvatske mreže volonterskih centara koji možemo staviti na naše web stranice i na naše začelje. Tako da pristup svim podacima, puno informacija i sve to. Evo, to je ono što očekujemo od mreže volonterskih centara, da nam malo i pripomognu. U Gradskoj knjižnici sinoć su promovirane dvije knjige koje nam daju uvid u rad i doprinos razvoju javnog zdravstva i medicine na našem području. Temu su sustavno kroz povijest izraživala dva ugledna umirovljena liječnika, primariju Stjepan Čeović i profesor dr. Ivica Balen. U pisanju jedne od njih pridružio im se i dr. Đuro Miškić. Knjige nose naslove dr. Mijo Pišul, pola stoljeća narodni liječnik u Donjim Andrijevcima i tragom poznatih liječnika iz Broda i okolice. Puno toga u našim životima, unatrag kad pogledamo, bilo je od presudnog značaja da smo onakvi kakvi smo danas. Tako i ti ljudi o kojima smo mi pisali, da ne bi morali slušati vijesti, ti ljudi su uglavnom bili naši učitelji u mnogo čemu. Neki od njih su bili toliko stariji, toliko nam daleko, da smo jedva i došli do podataka o njima i nisu bili, nego su bili učitelji ovima koji su bili naši učitelji, jer mi smo ipak pokrili cijelo stoljeće. Pokrili smo, prvi kriterij je bio da smo pisali samo onima koji su umrli, inače po značaju danas ima dosta živih ljudi koji bi zaslužili da se o njima piše. Nogometači u trećoj ligi Istok ovoga vikenda igraju prvenstvene utakmice 21. kola, a Livada Željezničar se sutra od 16 sati u dvoboju klubova iz donjeg dijela ljestvice na svom stadionu Stanko Vlajnić Dida sastaje s Višnjevcem. U Orjevcu će Orjolik u isto vrijeme s pobjedom nad Vukovarom pokušati prekinuti niz od tri uzastopna poraza. U ovom kolu će također sutra na gostovanje samo Marsonija, koju će u Požegi od 16 sati ugostiti drugoplasirana Slavonija. Iz kluba je uoči dvoboja sa Slavijom otišao vratar Ivan Pavičić, te ga je odlično zamijenio mladi Marko Gavrić, koji je protiv Pleterničana bio igrač utakmice. Sigurno je da će puno posla imati i sutra u Požegi. Koliko toliko ćemo biti kompletni, idemo na sve ili ništa, nama niš drugo ne preostaje, jer znamo svi da smo pri dnu tablice, a Marsonija sigurno zaslužuje ne samo u trećoj ligi da bude pri vrhu, nego i u drugoj, čak možda i u prvoj, da su financijski stabilni. Do kraja dana bit će djelomice sunčano vrijeme uz postupan porast na oblake. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Najviša temperatura između 17 i 23 Celzijeva stupnja.
Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.